Sve su lijepe, posebno lijepe, pa evo treba samo malo otvoriti uši svoga srca i to postoji.
Danice Otoka iz vašeg monoštora. Sim.
Evo, mi se približavamo kraju, još malo srpljivosti. Želim pozdraviti KUD Gradinu, Gradina iz Palače. Ja sam rekao iz Palače, imam susjedstvo, a koji su iz Palače. Ja sam zapravo. Nekoliko riječi o samom KUD-u, da sam to tako pametan, oni su to meni fino napisali, ako ću ja to koliko budem znao pročitati. Kulturno-umjetničko društvo Gradina Volača. Poznata je kao folklorna skupina u Zadarskoj županiji i Republici Hrvatskoj. Ina je dobila prema spomeniku, sad slušajte ovo, kulture iz 14. stoljeća staroj Gradini, koju su izgradili hrvatski knezovi za obranu, a koja je srušena za vrijeme Drugog svjetskog rata. Dakle, koliko stoljeća je durala, a onda su evo došli dragi partizani pa su napravili svoje. Kao kulturna sekcija, KUD je započeo svoj rad u progonstvu s ciljem zaštite kulture i povijesne baštine. Potaknuti tadašnjim načelnikom tek osnovane općine Polača, Radoslavom Bobanovićem, 17. travnja 1993. godine društvo je počelo s radom pod vodstvom Miljane Bobanović i Vite Bobanović. Prvi nastup Polačani su imali na regionalnoj smotri Dalmacije u Metkoviću. KUD Gradina kao registrirano društvo, kulturno-umjetničko društvo, djeluje od 1996. godine. Na prijedlog tadašnjeg načelnika općine Radoslava Bobanovića, uz mnoge važne projekte i programe koji su u Polači pokrenuti, započela je nakon nastupa na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu i organizaciji smotri u Polači pod nazivom Oj Polačo, neki ti ne traje, koja se svake godine održava prvog vikenda u mjesecu kolovozu. KUD Gradina je do sada sudjelovao na svim smotrama i u mnogim programima u Republici Hrvatskoj i u inozemstvu. Do danas je organizirao 14 modnih folklora izvornih skupina Zadarske županije na kojima je nastupilo stotine kulturno-umjetničkih društava iz svih županija i dijaspore. Od 1500 Polačana više od 10% ih je na razne načine bilo aktivno u KUD-u Gradina. Predsjednik ovog društva je gospodin Mate Bobanović, a voditeljica i glazbene, dakle glazbenica koja vodi je gospođa Anka Bobanović. Oni će biti kratki, oni će nam odivati Ja se kajem i Gospi plač, vjerojatno iz njihovog kraja. Pozdravimo ih zbog njihove odrednje. Yeah.
Thank you.
Sve vas, dragi Gospod, pozivam na kolokvije jednog